Vidio sam ti baku. Vidio sam ti baku te noći kad si me prvi i jedini put uspjela dofurati doma. Dok si u kupatilu zasigurno mirišljavim maramicama i koje čime pokušavala osvježiti to što već trebaš, onako pijan tko zna zašto, zavirio sam u urnu. Ujutro me probudila dehidracija i potreba za ponovnim pražnjenjem. Mislio sam ući u tebe dok spavaš, ali svjetlo je bilo premoćno. Ličiš na baku, ista si baka, znaš.